Podolskom. Protiv gradonačelnika Olega Butkovića USKOK je podignuo optužnicu koja ga tereti da je grad oštetio za više od 30.000 kuna. Idemo u Rijeku. Mašenka, za što se točno optužuje? Pa sporan je događaj iz 2009. godine kada je grad Novi Vinodolski na manifestaciji Ružica Vinodola ugostio niz državnih dužnosnika, ministara, poslovnih partnera i svima omogućio sedmodnevni boravak u hotelima Novi Resort. Među njima je bio i tadašnji zamjenik direktora Hrvatskih voda Siniša Širac, koji je međutim na besplatno ljetovanje pozvao sa sobom i cijelu obitelj. Učinio je trošak od 33.000 kuna, račun je potpisao gradonačelnik Butković. Potvrdio nam je da je dobio USKOK-ovu optužnicu, međutim tvrdi da je riječ isključivo o političkom činu. Politički nalog da me se makne. Budući da je on jedan od najistaknutijih primorskih HDZ-ovaca. Više o tome je Ranko Stojanac. Ništa ovo nije slučajno, kaže Oleg Butković. Ovo je druga faza obračuna s HDZ-om, taman pred lokalne izbore. Denuncirati ljude, oblatiti ljude sa ovakvim smiješnim optužnicama, koja, ja moram biti iskren i reći vam da ona mene nije uznemirila, nije men čak ni iznenadila, jer to je politička optužnica. Politički progon. Ne zaboravimo, Butković je čelni čovjek županijskog HDZ-a, član predsjedništva stranke, čovjek kojemu Karamarko vjeruje. Butković je, kaže, USKOK omogućio Siniši Šircu, bivšem zamjeniku direktora Hrvatskih voda, ljetovanje za cijelu obitelj na teret grada, iako je platio samo njemu. Nisam tu obitelj ni vidio ni čuo, kaže Butković. Sud neka se time bavi. Cijelu priču pokrenuli su hoteli Novi jer im želi naplatiti dugove. Glavni svjedok optužbe u ovoj optužnici je gospodin Gordan Širola, koji je jedan od suvlasnika hotela Novi. I oni su iskonstruirali ovu priču. Ja sam nevin, ponavlja Butković. Pa gledajte, ja vjerujem i znam u svoju nedužnost. Ova optužnica, kaže, ni pravno, ni ljudski, ni moralno ne može proći.